Govorit ćemo o, da ćemo odnosno jedan pregled medijskog tržišta u Srbiji, Bosni i Hercegovini, Sjevernoj Makedoniji, Crnoj Gori i Kosovu i želimo također kazati par riječi o trendovima koji će oblikovati budućnost i nekim općim trendovima koji će utjecati na naše živote. Ja sam odlučila preskočiti na trenu, za sada preskočiti ovaj prvi dio, odnosno odlučila sam malo promijeniti redoslijed svoje prezentacije. Pa ću umjesto toga prvo govoriti malo o trendovima, prije svega zato što mislim da je to zanimljiviji podatak, a onda ćemo govoriti konkretno o nekim podacima koji su možda relevantni za neke biznise. Kad govorimo o trendovima, ono što kažu moje kolege iz Universal McKenna, koji su pripremili ovu prezentaciju za mene, budući da ja nisam, ne radim u nekoj medijskoj agenciji, tako da više djelujem na strateškom nivou. Ono što su nam oni kazali za vrijeme u kojem živimo, postoji redefinirane potrebe i nova rješenja koja će potaknuti ili pokrenuti jedan novi svijet. Već smo imali priliku o tome i čuti i vidjeti nešto tokom dana. Šta to zapravo znači? O čemu mi govorimo? Koji su to sedam trendova koje smo lokalizirali, a na koje ćemo biti fokusirani u našem radu kada govorimo o komunikaciji brenda, za ove trendove. Već smo govorili zapravo o ChatGPT-u kao umjetnoj inteligenciji. Vidjeli smo priliku kako je zapravo umjetna inteligencija napisala pjesmu o novinarstvu. I vjerovatno svi u ovoj prostoriji su već imali priliku da razgovaraju sa ChatGPT-em. Mogu li pitati ko od vas još nije probao koristiti chat GPT? Niko, očigledno. Svi su imali priliku da se malo poigraju s time, što je sjajno. Chat GPT, kao što smo mogli vidjeti, je jako važan. Ne sam chat GPT sam po sebi, nego umjetna inteligencija općenito sada postaje zaista vrlo bitan alat koji ćemo koristiti u budućnosti. Zapravo, već smo ga počeli koristiti. Mi, recimo, u našoj agenciji svake srijede imamo poslijepodnevnu sesiju gdje mi kao strateški tim sjednimo i postavljamo brojna pitanja chat GPT-u koja su nama bitna u tom trenutku. Bilo da, recimo, pravimo ponudu za nekog klijenta ili ako želimo razviti neke trendove vezano za naše stavove naših potrošača, mi počnemo tako što propitamo chat GPT. I svake sedmice mi vidimo zapravo da chat GPT postaje pametniji i pametniji. Ali i mi također postajemo pametniji na način kako ga koristimo. Tako da je jako važno da znate kako formulirati pitanje i kako postaviti pitanje ukoliko zaista želite dobiti neke informacije koje bi vam mogle biti korisne. Nakon toga mi smo definirali takozvanu generativnu umjetnu inteligenciju. To je nešto što je zapravo se koristi u svakodnevnom životu. Vrlo vjerovatno, ja se izvinjavam, ovo je na srpskom, zato što smo mi pokušali da pronađemo primjere i sa lokalnog tržišta o tome kako će GPT postaje sve važniji i važniji. Ono što smo uvidjeli je zapravo da kada aplicirate za neki posao, recimo chat GPT može biti vrlo vrijedan izvor za recimo prvi izbor neke kompanije da vam pomogne. Umjetna inteligencija svakog dana. Kako je to koristimo kao neke, da kažemo, alate? Primjera radi. Evo, dobijem neku malu stvar, nešto što dolazi iz Kine ili slično. I ja to stavim. Ja zapravo kontroliram kako koristiti svjetlo tokom dana preko Wi-Fi aplikacije. Primjer radi, ako sjedim negdje drugdje u mraku, ali ne želim zapravo da uđem u svoju kuću,
po mraku, u mračno mjesto, nego željela bi da kad uđem u kuću zapravo da mi ipak u domu bude svjetlo. Ono što trebam uraditi je zapravo je li da samo trebam ukucati da se zapravo svjetla u kuhinji upale i u onom trenutku kad ja budem došla u svoj stan, svjetla će biti upaljena. Tako da to je zapravo dio umjetne inteligencije koji će postati dio svakodnevnog života i to je nešto što je već sada slučaj. Naravno da ne govorimo o nekim pametnim frižiderima koji vam mogu poslati poruku o tome da li je nešto iz frižidera nestalo u smislu da je nešto pri kraju roka trajanja i slično. Također, ilustracija iz Srbije. Možemo kazati da unutar državne strategije, kada govorimo o vještačkoj inteligenciji, Srbija je odlučila uspostaviti institut koji će raditi na istraživanju mogućeg korištenja umjetne inteligencije u različitim segmentima života. Web3, svi znamo o kriptovalutima, NFT-u, to su stvari koje su postale sve važnije, virtualna stvarnost također, to je sad interesantno mjesto gdje se ljudi vole igrati, tako da danas možete kazati da ako neko zaista hoće, ako ste nekakav bitan brand i ako nemate NFT, onda je vrlo vjerovatno da vi nećete imati dobru poziciju na tržištu bez NFT-a. U našoj zemlji, u Srbiji, primjera radi, mi imamo firmu koja se zove Galenika i to je zapravo jedna od najstarijih farmaceutskih kompanija u regiji i oni su počeli da razmišljaju o NFT-u. Kada govorimo o području medija, medija ja ću pokušati zapravo, naravno, video materijali će biti sve kraći i kraći. Nove generacije jednostavno više nemaju tako veliki fokus, makar ne onakav kakav smo mi imali. I ono što istraživanja o TikToku, Facebooku i Instagramu govore, da će se ovaj trend pažnje smanjivati u svim medijima. Naime, kraći mediji će biti puno utjecajniji u oglašavačkom smislu u odnosu na one sadržaje koji traju duže. Personalizacija je također značajna. Sjećam se prije 7 ili 8 godina Saša Savić, koji je naš direktor na globalnom nivou, govorio je zapravo o personaliziranoj komunikaciji. On je tad govorio, mi ćemo u buduće, neće nam više trebati kreativne agencije. Mi kao medijske agencije nećemo morati imati kreativce, niti kreativni sadržaj. Mi ćemo moći to sami raditi. Primjera radi. Sve će biti manje više zapravo usmjereno na personalizaciju. Ja ću moći da proanaliziram Facebook i recimo postove na Facebooku i da sam snimim fotografije i sadržaje za vas, skrojene prema vama, ukoliko želim da vam pošaljem, primjer radi, neku ponudu za recimo odmor, ljetni odmor. To je nešto što se možda neće desiti baš tako kako je on to kazao, da se vi, jer naravno svi mi štitimo lične podatke i slično, ali ipak postoji prostor, postoji područje gdje ćemo moći da kreiramo puno više personaliziranu komunikaciju nego što je to slučaj danas. Također, znamo kako su influenceri postali sve značajniji u našim životima kao mediji, a sada govorimo o velikim influencerima. Međutim, to je nešto što stvara prilike za svaki brand, za svaku kompaniju da definira svoje mikroinfluencere.
I na neki način to znači da će zapravo mnogo više koristiti komunikacijske strategije nego što je to slučaj danas. I na kraju, naravno, social commerce, to je već nešto što donosi jednu radikalnu promjenu i vjerovatno i sami znate, ali to je zapravo trgovina na internetu, jer danas možete kupiti stvari putem Instagrama, TikToka, Facebooka, odabirući brendove i možete odmah vidjeti zapravo koliko je od tih sadržaja sponzorirano. Ponekad zapravo je praćenje tih sadržaja zapravo puno veće od broja onih pratitelja koje vi imate na ovim medijima. A sada, ja ću preskočiti ove informacije, ali evo, izvinjavam se, samo na trenutak. Dobro, kad govorimo o trgovinama na internetu, naravno, ono što se desilo u Srbiji je da je Nike već počeo sa kupovinom uživo i ono što smo zapravo ovdje htjeli reći je da gdje se to mi, u kom pravcu se krećemo kao globalno tržište, u kom pravcu idemo. Međutim, vidjet ćemo gdje se trenutno sad nalazimo. Znači, gdje stojimo sa našim medijima i sa našim načinom korištenja budžeta za oglašavanje po pojedinačnim tržištima. Ovaj slajd ću preskočiti, budući da znam da manje više svi znate ove podatke. Izvinjavam se, neću trošiti previše vremena na ovom slajdu, budući da znam da vi svi znate zapravo ove podatke o pojedinačnim zemljama, znači radi se o osnovnim demografskim podacima. A sada kad govorimo o medijima i ako govorimo o oglašavanju, o medijskim, odnosno o udjelu budžeta za medije i oglašavanje, da vidimo koji su to podaci koji su nam tu relevantni. Prije svega da vidimo zapravo koji su to podaci koje imamo za naše tržište. Nažalost, mi baš i nismo neko razvijeno tržište, tako da ne možemo reći da radimo previše analitike ili da prikupljamo previše podataka vezano za korištenje naših medija ili da pratimo zapravo korištenje naših korisnika. Ako dođete, odnosno ako pogledamo Srbiju, u Srbiji uglavnom imamo prikupljanje raznih podataka, ali nema analitike. U Bosni još i manje, Sjevernoj Makedoniji još manje. Naime, svi ovi podaci koji ću vam danas pokazati i koje ću sa vama podijeliti su zapravo podaci koji se temelje na nivou podataka koje smo mi kao agencija mogli dobiti. To su podaci iz ove industrije, a ih koristimo samo kada razgovaramo sa svojim klijentima. Jer iako možda imamo različite stavove, mi jednostavno ne možemo koristiti ove podatke kao podršku našim odlukama osim mimo onih informacija koje dobijamo na temelju svojih istraživanja. E sad, šta imamo ovdje? Ovdje imamo trendove. Ovdje ćemo vam pokazati kako se
Kako se situacija sa medijskim budžetima mijenja u proteklih 4 godine? Vidimo 2019. godinu koja je bila najbolja godina u prethodnom periodu, pa onda imamo 2020., 2021. i 2022. Kad gledamo podatke, vidimo da je budžet za oglašavanje se nekako oporavlja i on biva sve veći i veći od 2021. pa do 2022. Međutim, ono što je bitno znati je zapravo da ove informacije mi i dalje nemamo podatke koji obuhvataju prvi kvartal 2023. godine koji bi nam zaista mogao pokazati šta je to što se dešava sa medijskim budžetom. Ja imam još nekoliko slajdova u ovoj prezentaciji koje se temelje na srbijanskom tržištu, jer prvi podaci koje dobijete sa tržišta obično to budu baš iz Srbije, tako da ćemo to pokazati samo kao jednu ilustraciju, čisto da vidite kakvi su to stavovi i šta se dešava sa budžetima i šta bi se moglo desiti sa budžetima u oko ove godine. Ono što možemo reći je da medijski budžeti i medijsko tržište se polako oporavlja nakon COVID-a. Kada govorimo o ovom medijskoj raspodjeli, imamo znači najveći da kažem udio odlazi na televiziju i internet, s tim da zapravo sve više ulaganja ide upravo u internet. Na nekim tržištima vidite da štampa gotovo više i ne postoji, radio je manje više stabilan, a u nekim tržištima također vidimo zapravo neka zanimljiva dešavanja zato što se očigledno koriste različite tehnologije za oglašavanje, tako da oni na neki način vidimo da se poigravaju sa različitim kanalima za oglašavanje. Tako da, ali i dalje TV i internet su, da kažemo, dva vodeća kanala, što je zapravo jako bitno za nas da znamo, naročito kad govorimo o internetu. Na našim tržištima također možemo vidjeti i farmaceutske kompanije i to je vodeća kategorija kada govorimo o oglašavanju u smislu budžeta, znači oni najviše izdvajaju za oglašavanje. U Srbiji je to maloprodaja, pa onda, odnosno retail je, ili maloprodaja je u Srbiji broj 1, farmaceutske kompanije broj 2, dok je u Bosni i Hercegovini farmaceutska kompanija, farmaceutska industrija prva. Također vidimo da ako poredimo podatke sa prethodne 2 godine, vidimo da farmaceutske kompanije na ova 3 tržišta ulažu manje ili manje, odnosno imaju niže budžete u odnosu na prethodne godine. U Crnoj Gori i na Kosovu su ti budžeti značajniji. Vidimo na Kosovu recimo da je sad mnogo značajniji budžet u odnosu na prethodnu godinu. Znači, malo prodaja, farmaceutske kompanije, prehrana, mobilne telekomunikacije, slično, to su zapravo, da kažemo, vodeće industrije kada je riječ o oglašavanju ili izdvajanju budžeta za oglašavanje. Agrokor, ako govorimo o konkretnim kompanijama, imamo Agrokor, Procter & Gamble i oni su zapravo, da kažemo, među najvećim oglašivačima putem televizije. Nismo udjela u budžeta i mimo televizije naravno mi možemo pribaviti ove podatke za internet jer mi još uvijek ne znamo zapravo koji od oglašivača ima najveći budžet za internet zato što nemamo načina da te podatke nažalost prikupimo. Ako govorimo o tome kako naši potrošači
koriste svoje vrijeme i dalje vidimo da najveći dio njihovog vremena su provodi pred televizijom, potom internet, što je vrlo zanimljivo. Zato što je ovo jedna velika promjena nakon COVID-a, jer je nekako COVID gurao internet puno više u smislu trošenja vremena na internetu. I sad vidimo faktički da je vrijeme koje se troši na internetu gotovo jednako vremenu koje mi ovdje u regiji provodimo pred televizijom. A sada ću preći na konkretna tržišta da podijelim s vama samo nekoliko važnih činjenica o svakom pojedinačnom tržištu. Jer podaci koje sam vam sada prikazala odnose se na prosječne vrijednosti svih tržišta. Za Srbiju možemo reći sljedeće. Ne znam da li vidite ovo što stoji na slajdu. Investicije u medijsko tržište u Srbiji se oporavljaju. Uticaj digitalnih medija ima sve veći značaj, puno veći nego u proteklim godinama. I također TV i radio postaju zanimljivi. Mirza i ja smo razgovarali jučer o tome šta se dešava sa radijom. I ono što možemo reći jeste da je vrlo važno jeste da se radio preseljuje na internet i s druge strane brojne radijske stanice postaju entertainment, zabava, muzičke stanice i nekako se vraćaju u naše živote jer slušamo radio dok radimo nešto drugo. A također, recimo u mom životu je to tako, kako nemamo mnogo radio stanica koje nude neki normalan sadržaj koji volim slušati, počela sam se zaista fokusirati na par radijskih stanica u Beogradu koji imaju dobar sadržaj. Ono što hoću reći jeste da nama svima treba nešto što slušam u pozadini, nešto što ide samo od sebe dok mi radimo nešto drugo. Evo recimo, ja u automobilu, ljudi mnogo vremena provode u automobilu i tu vole da slušaju nešto. Ne samo da sjede u tišini ili u praznom prostoru. Mnogo ljudi u svijetu je smatralo da će radio nestati. Video killed the radio star. Znamo svi tu pjesmu. Ali radio se vraća na scenu. Nekako i vidjet ćemo kako će dalje teći taj razvoj, odnosno na koji način će se radio pozicionirati. I ja vjerujem, i ovo je zaista moje mišljenje, da podcasti i ove nove navike slušanja podcasta nekako su nas usmjerili ponovo na radio, zato što je ista vrsta konzumacije, korištenja sadržaja. Kada govorimo o medijima, moramo govoriti i o konzumaciji, o korištenju. Ne samo o tome da li je TV na kablovskoj ili na internetu, već moramo govoriti o tome na koji način mi volimo koristiti određene vrste informacija. Znači, imamo video s jedne strane, imamo audio s druge strane. A to ne znači da je bitno gdje je, već je bitno šta je sadržaj onoga što primamo. I zaista vjerujem da se svi polako vraćamo na sadržaj. Kasnije ćemo malo više o tome govoriti. Vraćamo se na sadržaj, a platforma sama po sebi nije toliko važna. Koliko je važno ono što želimo primiti. Bilo da se radi o videu ili audio. To je bila moja observacija koju sam podijelila.
E sad, kada govorimo o publici, naravno, TV je i dalje najveći medij i imamo oporavak nakon COVID-a. Znači, ovo što vidite ovdje u eurima vidjet ćete na svim tržištima, ne samo ovdje. Rekla sam, televizija je stabilna, ali internet zaista stiče veći značaj, kao i veća sredstva, veće budžete. Top 10 kategorija u Srbiji, kako je već spomenuto, je maloprodaja, farmaceutske firme, mobilne komunikacije, prehrana, nealkoholna pića. I ono što je također važno jeste gdje su ovdje financije. Evo, recimo, kućna, odnosno briga o kući, dosta je pala nakon COVID-a. Više ne čistimo toliko kuću koliko smo čistili u vrijeme COVID-a, ne bavimo se toliko domaćinstvom, jer tokom COVID-a ova stavka je bila na drugom ili trećem mjestu sve vrijeme. Oglašivači, top oglašivači u Srbiji, Telekom, Agrokor, Lidl, Deleuze Group, TCC, znači telekomunikacijsko poslovanje i također potrošačka roba. Što nam ovo govori u stvari o našem tržištu? Pa to da smo mi u ekonomskom smislu prilično krhki. Mi smo tržišta koja su vrlo osjetljiva na cijene. Znači, ovdje nemamo banke, ne vidimo automobile. Znači, ne vidimo neke usluge ili proizvode ili brendove koji na bilo koji način ukazuju na neki luksuz ili na neki ekonomski jak život, potrošački život. Tako da se mi faktički nalazimo na nivou tržišta koje je osjetljivo na cijene. I faktički ovu rečenicu svojim klijentima nudimo već dugi niz godina. Kad god nas pitaju kakvo smo mi tržište, kažemo da smo mi tržište osjetljivo na cijene. I naravno fokusiramo se samo na ispunjavanje najvažnijih potreba u našem životu. Korištenje interneta privlači sve više pažnje i više vremena. A kada govorimo o svijesti o oglašavanju, televizija i internet imaju najveći utjecaj kao mediji, kao platforme, ali je zanimljiv ovaj omjer. Evo vidite, sa desne strane je prikazan omjer u smislu koliko investiramo, a koliko dobivamo od određenog medija. Internet definitivno vodi i u prednosti je u odnosu na TV. Ovdje su prikazani brendovi koji su najzastupljeniji po pitanju svijesti. Znači, svijest o ovim brendovima je najviša. E, ponovo kažem da se i dalje radi o nekom primarnom nivou u našim životima. Coca-Cola, znači hrana, vidite, neke osnovni higijenski proizvodi. Faktički hrana i piće osim Colgate brenda. To su brendovi koji su najaktivniji i najprisutniji u našim medijima, te svijest o njima puno snažnija nego o drugim brendovima i drugim uslugama. Prelazimo sad na Bosnu i Hercegovinu.
Izvinjavam se. Znači, govorimo o oglašavanju i investicijama, tako je. Ali te investicije mogu biti kroz TV reklame ili kroz sponzorstva, jer i sponzorstva su uračunata, uračunavamo i to. Tako da uključujemo i tu vrstu investicija u medije u ovu vrstu istraživanja i analiza. Bosna i Hercegovina, imamo oporavak. U Bosni i Hercegovini je ovdje specifično da su bili izbori, a i bila je FIFA, svjetsko prvenstvo je utjecalo na budžete. Televizija i dalje vodi. Ali polako usporava, te dobiva manje budžeta, ali dalje 65% ide na TV. Joj, izvinite, ne sviđa mi se ova tehnologija nikako, imam problem sa slajdovima. Od 2019. godine vidimo sve više sredstava za internet, znači od 10 do 15% ukupnog budžeta, i ovdje ponovo imamo farmaceutske kompanije, prehrambene proizvode i pića i telekomunikacije na četvrtom mjestu u Bosni i Hercegovini, znači imamo malo prodaju, imamo proizvode za čišćenje domaćinstva. Pokušavam da požurim, zato što mislim da nemamo puno vremena. Recite mi koliko imam još minuta? 10. Top oglašivači. Znači, kako prosječna osoba u BiH provodi dan, znači TV, internet i društvene mreže. Znači, to su tri najvažnija aspekta: TV, društvene mreže i internet. Na dnevnoj osnovi vidimo kako se internet približava TV-u po pitanju minuta. Sjeverna Makedonija. Ponovo imamo sličnu priču. Ali imajući u vidu da nemamo sve podatke koji se odnose na internet za Sjevernu Makedoniju, isto je tako i za Crnu Goru i Kosovo, vrlo vjerovatno da internet koji je ovdje prilično malo zastupljen, da ne odaje pravu sliku zato što nemamo prave podatke. Ne možemo biti 100% sigurni da je ovo ta situacija i nemamo adekvatna mjerenja. Ali ono što jeste očigledno, jeste da je TV i dalje vodeći medij. Kako se provodi vrijeme? TV, internet. Ovdje stoji da provodimo 192 minute vani, ali očigledno je da dosta vremena provedemo na ulici krećući se s mjesta na mjesto. Najsnažniji mediji su TV i internet, tako kažu istraživači Sjeverne Makedonije. A to možemo objasniti i činjenicom da postoje zaista postoji vrijeme i sezone kada ljudi provode vrijeme vani i imamo taj vrlo važan aspekt provođenja vremena vani. Znači, imamo reklame vani i imamo oglašavanje vani.
Neki zaključci, TV i online vode, onda imamo vanjsko izloženost i korištenje, imamo TV i radio kao brand koji raste u dugoročnom smislu, TVC također privlači pažnju i prelazimo na Crnu Goru. Ovo ću preskočiti. I samo da napomenem da je ova analiza dosta duža, imamo oko 300 slajdova i tu su sadržani brojni podaci i to je dostupno da analizirate pojedinačna tržišta. Ovo ovdje je samo sažetak najvažnijih informacija do kojih smo došli. Imamo dalje rastuće investicije, medijsko tržište, imamo O3, TV, internet, farmaceutske kompanije, telekomunikacije, prehrana, oglašivači, Mtel, Bioklinika, Vitalis. Vidimo ovdje brojne farmaceutske ili ove zdravstvene kompanije. TV i dalje ima najveći doseg, odnosno potencijal dosega, ali manje nego 2021. godine. Preskačem jedan slajd, idemo na Kosovo. Već sam spomenula da nemamo veliku mogućnost zaključivanja zbog nedostatka podataka za Kosovo. Mi zaista smo, ovdje sam prikazala koje podatke smo koristili za analizu za Kosovo. Ovdje ponovo vidimo da budžet, odnosno izdaci za 2022. rastu. Ista je situacija po pitanju TV-a i interneta kao ključnih TV i ključni mediji. I ovdje ću s vama podijeliti još ova dva slajda, a ostale slajdove ćete imati priliku vidjeti kasnije ili ako imate neko konkretno pitanje mogu vam pokazati zato što nemamo više vremena. Mi smo nastojali napraviti analizu, odnosno pokušati predvidjeti šta će se desiti 2023. godine. Nakon prvog kvartala imali smo podatke samo za Srbiju i ono što vidimo je samo 2% su manji budžeti, ali je uticaj na medije, odnosno doseg, domet za isti budžet je 12% manji, što znači da imamo medijsku inflaciju i vjerujemo da će to imati utjecaj u budućnosti, odnosno tokom ove godine. Možda se budžeti neće promijeniti, ali to ne možemo reći jer iz kvartala u kvartal klijenti dolaze i kažu ok, planirali smo da nam budžet bude ovo, međutim mi smanjujemo budžet za određeni broj procenata. To se definitivno može desiti zbog generalne ekonomske krize s kojom se suočavamo te zbog inflacije koja se dešava. To je jedan mogući scenarij. S druge strane, budžet može ostati isti, ali efikasnost medija u tom budžetu može biti dosta niža nego što je to planirano početkom godine. Jer faktički, šta se dešava? Naši klijenti kreiraju budžete za marketing na osnovu prodaje. Prodaja pada, stavljaju veće cijene, i zbog tih većih cijena proizvoda oni i dalje mogu namaći isti budžet, ali ne mogu
stalno mijenjati, odnosno podizati te cijene. Znači, ne mogu stalno istu tehniku koristiti. Tako je, što možemo koristiti? Ako, što možemo pretpostaviti? Ako ne dobiju dodatna sredstva i ako potrošnja ostane niža, bit će prisiljeni da smanje budžete. I to je nešto što... vrijedi za tržište. Znači, kako se tržište mijenja, tako se i budžet mijenja. Naravno, ne možemo to sa sigurnošću reći za ovaj preostali period ove godine, ali možemo to očekivati. I naravno, niko nije sretan što će to tako, što to postoji kao predviđanje, ali se i dalje radi o realnom scenariju. Zaustavit ću se ovdje. Imam još slajdova, ali mislim da sam podvukla ono što je najvažnije i u kontekstu analize i mogućih trendova za investiranje u medijima, ali cijela prezentacija, kako ova, tako i detaljnija prezentacija za puno više podataka za svako tržište i za sve medije, to će vam biti dostavljeno, odnosno moći ćete tome pristupiti.